Srdačan pozdrav, dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. Ja sam Jurica Gudelja, sa mnom u studiju je gospodin Slaven Raguž, predsjednik Hrvatske republikanske stranke. Slavene, dobrodošao u podcast Bura. Hvala na pozivu i pozdrav tebi, Jure, i svim gledateljima podcasta Bura. Dvije godine je prošlo skoro od kad si nam zadnji put bio u podcastu. U među vremenu svašta se nešto izdogađalo i polazimo od najvažnijeg. Dakle, pred nama je zasjedanje Hrvatskog narodnog sabora. Idu li ili ne idu republikanci na zasjedanje? Odluku hoćemo lići li ili ne, nećemo, nećemo. ćemo večeras, imamo sjednicu presjedništva i tijela stranke će odlučiti hoćemo lići li ili ne. Ja imam svoje mišljenje koje ću sad ovdje iznijeti, ali Nismo HDZ, da ja kažem kako će biti, pa stranka potvrdi samo kako će biti. U nas odlučuje većina. Dakle, ovo što ću ja sad reći nije stav stranke, nego je moj stav. Dakle, HRS je napustio HNS na prošlom zasjedanju u Mostaru koji se dogodio ljetos. Uh, zašto smo napustili? Zbog krajnje nedemokratskih i totalitarističkih, uh, titoističkih, staljinističkih, uh, na dodaje koliko god hoćeš tih, uh, diktatorskih načina funkcioniranja i vođenja te institucije. Jer nam je bilo onemogućeno ono elementarno pravo na govor na, na tome uh, saboru tada. Dakle, meni osobno je dva puta oduzeta riječ, nije prihvaćeno, odnosno nije dato na glasovanje cijeli niz naših prijedloga, gdje smo vidjeli da se ona praksa koja je kulminirala slučajem aluminija, to je da se HNS zloupotrebljava isključivo kao uh, politički alat vladajuće stranke, nastavila i tada. Mi smo tada napustili HNS i nismo sudjelovali u radu te institucije, nismo dio te institucije poštujući maksimalno trenutak u kojim se nalazimo, odnosno političke okolnosti u kojima se Bosna i Hercegovina i prvenstveno hrvatski narod u Bosni i Hercegovini nalazi i poštujući maksimalnu instituciju hns -a. Mi smo i tada rekli da ne napuštamo HNS zato što ne poštujemo HNS kao krovnu političku instituciju hrvatskog naroda u bosni i hercegovini nego zato š, zbog onoga što je haenes postao dakle poštujemo instituciju i, i ta institucija je potrebna hrvatskom narodu poštujući dakle, tu instituciju pri, prihvatili smo poziv na dostavljanje popisa izaslanika za ovo zasjedanje sada koje će biti u subotu i prihvatili smo poziv na taj haenes uh, uz to prihvaćanje tražili smo dnevni redi materijale sa sjednice i da vidimo koji će biti zaključci te sjednice nudeći svoje uh, i znanje i umjeće da sudjelujemo u kreiranju tih dokumentata. Evo, do, do ovoga trenutka, uh, samo uh, možda par, sa, par sati prije hns te materijale nismo dobili. Uh, što je ne samo kršenje statuta, nego i kršenje prava naših statutarnih kao Uh, budu kao izaslanika na hns -u. Kakve materijale, ovaj, što, što, što očekuješ, odnosno što misliš da je trebalo dostaviti? Dos, je prvo, dokument koji primarno se Primarno dnevni usvajat? red, prvo dnevni red sjednice, da vidimo možemo li mi utjecati na dnevni red, jer imamo svoja prava, bez obzira što je izvanredna sjednica HNS-a, koja, koja statut HNS-a omogućava da se stave određeni prijedlozi na dnevni red, uh, pa nek se glasuje, nek nas preglasaju, nek većina odbije to imamo pravo vidjeti uh, koji će biti zaključci. Možda se mi ne slažemo s tim zaključcima, ali želimo doprinijeti sugestivno da, se, da ti zaključci budu, imaju neku glavu i rep. Jer ja, sudeći po izjavama uh, čelni, pojedinih čelnika HDZ-a Bosne i Hercegovine i mediji, um, po medijima, uh, imam bojazni da će to opet biti neka kamilica borba za jednakopravnost svih naroda, borba za očuvanje legitimiteta, nadkrovljujuće načelo konstitutivnosti triju naroda u Bosni i Hercegovini, u ratlanske integracije, što je pomeni kamilica. Mi smo došli, u hrvatski narod u Bosni i Hercegovini je došao do trenutka kada mi moramo jasno dati do znanja da je nama izborni zakon traženje kompromisa unutar kompromisa. Dakle, 2018. godine je Hrvatskom narodu pogaženo dostojanstvo, ne samo ljudska i građanska prava, nego dostojanstvo je bačeno naše u blato iz, iz, biranjem Željka Komšića uh, u, u presjedništvo glasovima Bošnjaka, što je vrlo lako dokazivo, i biranjem delegata uh, Bošnjaka u, klub Hrvata u Domnar pet njih. Da. Dakle to je gaženje ljudskog dostojanstva, to nije gaženje samo ljudskih prava i građanskih prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. I izmjenom izbornog zakona mi nećemo riješiti, mi ćemo samo riješiti način izbora tih ljudi u u i u dom Naroda. Ali nećemo riješiti ono što je suštinski važno za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, a ono što je Uh, primjer profesor Šterc nazvao teritorijalno-administrativna konstitutivnost jednog naroda. Dakle, Hrvatima u ovoj i ovakvoj Bosni i Hercegovini kakva je danas, Hrvati nemaju budućnost. Ne, ne samo srednjoročno i dugoročno, nemaju kratkoročnu budućnost. A razlog tome je što uh, sarajevsko-bošnjačka politička elita radi kontinuitet one politike Alije Izetbegovića koji je opravdavajući Dayton rekao da ne mogu bošnjaci imati potpunu vlast na cijelom Bosnom i Hercegovini ili podijelena Bosna i Hercegovina i potpuna vlast na dijelu Bosne i Hercegovine ili podijelena vlast na cijeloj Bosni i Hercegovini. I oni su se odlučili na potpunu vlast na dijelu Bosne i Hercegovine i to je taj kontinuitet od 1996. do danas želje odnosno nastavka rata bez oružja, odnosno nastavak dominacije bošnjačkog naroda u smislu kreiranja Federacije Bošnjačkim entitetom. To, znači sada se ovo što mi gledamo je zapravo osvajanje Federacije. Naravno, oni su osjetili trenutak da mogu dokrajčiti svoje te svoje uh, namjere u prigodom ovih općih izbora 2022. koje će, koje će se održati regularno, koji će biti regularno, bez obzira na bilo kakve ove insinuacije, odgodi i oblokadama, izbori će se održati. Možemo, mogu, mogu ti kasnije po, pojasniti zašto. Ali evo da se vratim da, na da, Hajnes. Idemo, idemo, da, dakle, Hrvati hajnes. u ovim političko-ekonomskim društvenim okolnostima koje sam opisao, traženje izmjena izbornog zakona je malo. To je letvica spuštena ne do poda, nego ispod Dakle mi moramo prvo tražiti vraćanje na polazne postavke Washingtonskog sporazuma odnosno brisanje svih nametanja eh, Dragan Čović kaže 358, po nekim mojim statističkim pokazateljima 311, jedanaest ali nebisno da je četiristo da je jedna mora se poništiti vratiti stvari na polaznu točku a to je Washingtonski sporazum dakle prije svih nametanja prije izmjena namet, nametanja izmjena u, Ustava Izbornog zakona vratiti stvari na nulu, tek onda možemo govoriti o nekom kompromisu i, i, i tražiti kompromis od strane hrvatskog naroda. Idemo redom, idemo redom, proći ćemo sve ovo. E, Ali Kako imamo idemo... vremena samo da ti završi misao. Uh -huh. Dakle što se tiče haenesa mi smo tražili sudjelovanje naše da na, na takav način se formuliraju dokumenti, nije nam dopušteno. I ne samo to, Dakle, sjednica u subotu će biti zatvorena za javnost, što je protustatutarno. Dakle, statut HNS-a govori da je rad HNS-a javan. Samo određene informacije mogu biti tajne, ali se mora prethodno obrazložiti zašto su te informacije toliko važne da se isključi javnost, odnosno hrvatski narod, odnosno hrvatski čovjek koji želi znati što se događa i u kakvoj situaciji, hrvatska politička scena da se isključi njega da zna to. Dakle, zatvorena za javnost. Druga stvar, medijima je zabranjen pristup, zabranjeno snimanje i ono što je po meni bolesno i što sam dobio osobno jer ja nemam prijatelje gore koji će sjeti na pozorci, imam prijatelje dole koji organiziraju sve, dakle, one security ljude koji, će, koji nosaju papire, stavljaju ljude od protokola, to su sve ljudi koji su Uh, koji rade iz dobrih namjera koji vjeruju u tu instituciju, ali nažalost moraju slušati na, na, na redbodavce i moraju slušati poslodavce da, da, da kvalitetni, kvalitetni termin koristim. Koji su mi rekli da su dobili usmeni nalog ili mi je rečeno da tko god se usudi snimati da ga se onemogući i po potrebi fizički izbaci. Dakle kakav je to HNS? smo li mi demokratsko društvo ili smo mi totalitarno društvo. Mi umjesto da, da napredujemo demokratski, mi nazadujemo. Dobro, je li ta, je li zatvoren za javnost, nije li zatvoren... Pa jeste, to je službena, danas, ja, okay, okay, danas su... Ja, okej, okay, službeno i bit će zatvoren za javnost, ali nije li to manji dio problema, manje je bitan dio problema, bitno je ono što će se na, na zasjedanju Naravno, je... ali kako vi očekujete od ljudi koji su sposobni to napraviti, ja gledam sad postavljaju kamere tamo ispred kosače da, da se snima tko će tu eventualno možda nered neki napraviti ili nešto. Ja ne razumijem čega se mi plašimo, čega se bojimo. Dakle, imali smo situaciju na kraju pregovora u Neumu gdje je Dragan Čovi zvao Milorada Dodika i prekinuta tiskovna konferencija gdje, su, gdje mu on referirao detalje razgovora. U čemu je problem da te detalje zna i hrvatski narod i onaj koji bude gledao to, koji bi eventualno gledao to na televiziji Herceg Bosne. U čemu ja ne vidim tu problem neki. Hoće li tvoje mišljenje, dakle idemo redom, tvoje mišljenje, trebaju li, misliš li ti da republikanci trebaju doći na zasjedanje? sad se vraća na moje osobno mišljenje. U ovim okolnostima naš dolazak bi bio legitimiranje tih titoističko staljinističkih metoda to bi bio dakle mi ja sam spreman pogaziti svoje dostojanstvo ispoštovanja poštovanja prema instituciji dostojanstvo koje mi je pogaženo jer dakle uz meni je sa govornice dakle, na osobnoj razini dakle, ni, dakle ja nisam čuo nikoga iz hadezea da je na osobnoj razini napao nekoga iz stranke demokratske akcije željka komšića ili uh, šta ja znam iz SDP-a, nekoga mene se je napalo na osobnoj razini, na privatnoj razini sa govornice. Ja nisam odgovorio na to, ispoštovanja prema instituciji. Ispoštovanja prema toj instituciji, ja sam se spreman bio i spreman sam se vratiti tu ako tijela moje stranke kažu tako. Ali ja osobno, moje pojavljivanje tamo značilo bi legitimiranje tih komunističkih metoda kontrole javnog mnjenja. Dakle, mi živimo u demokratskom društvu. zašto, zašto ne bi netko znao šta netko priča tu, u čemu je problem da se čuje riječ, jer se mi plašimo to svoga naroda ja imam tu taj percepcijski problem, taj suštinski problem ja sam spreman to, ako, ako moja ekipa kaže večeras kad, kad mi budemo sjedili da idemo, da se njima ide ja sam spreman otići i naravno reći Ali, ta, šta će znači, što treba. ti osobno misliš? Znači, ja osobno mislim da, da ne trebamo ti da, ne treba? da. Da, ne treba doći. da znači ako ako ne dođete to isto ima svoje posljedice. Naravno, da ima. To ja sam spreman. znači da, da je sa republikancima i Hrvatskim narodnim saborom gotovo. Dakle, ovo je ključna ovom... jedna sjednica bez obzira na način Pažiš, na zašto, se... zašto bi ova bila ključnija od prošle? I od predprošle? Ja sada je to, možemo ući sada u pripetavanje. Pa, pa uzmi, ali je dakle, se meni je, koja se po događa po meni je i ključnija je. bila ona prije izbora 2018. godine. Jer i tada smo imali iste ako ne identične okolnosti kojima se nalazimo danas. Ali sad će se odlučivati o tome hoće li se ovaj izlasti na izbore. Hoće će... se izaći je Dobro hoće, ali ljudi će o tome razgovarati. Ok, ti misliš da hoće. Ne mislim nego znam da hoće. Uzmi, o, hoće li se parcijalno se... izlaziti? hoće li se izlaziti za hrvatskog člana predsjedništva, hoće li se delegirati svi zaslanici iz županija za federalni dom naroda. To je druga ja stvar. Dakle, dakle će to se je nekim druga, razgovara. to je drugi krug izbora, to je indirektno, okay, da. Dakle. ali, ali levo, tome će evo znači to će se odluke, evo, dakle ne znam koje će, ali donje se odluke Kamilica. Evo zašto to kažem. Dakle, Wolfgang Petrić je nametnuo izmjene ustava 2000, uh, koja je bila druga godina. Jesu li Hrvati te godine izašli na izbore? Jesu? Ne samo da su izašli na izbore, prihvatili su mjesto predsjednika federacije poslije dvije, tisuće treće Nikolo Zantić, uh, bio onaj. Mislim da je on bio predsjednik federacije. Dakle, 2002. godine kad se nakon samouprave, nakon što je zabranjeno političko djelovanje među, među, najvećim uh, intelektualcima trenutno koje, i, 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 i tada i živući, da je profesor Marko Tokić je tada zabranjeno političko djelovanje, Umjesto da mi nastavimo da budemo konzistentni, da budemo dosljedni u provođenju svoje politike, mi smo izašli na izbore kao da ništa nije bilo. Sjeti se govora biskupa Ratka Perća koji je spominjao da, sad ga možda malo parafrazirati, ne znam njegove riječi, točno da treba se naučiti biti malo gladan ako želiš postići nešto dugoročno. Dakle, mi smo u, u trenutku zaboravili samupravu i ono što je i Berjeva amandmane i, i ono što je uradio Volgan Pedi, da su redovno na izbor. I nakon toga na svaki izborni ja, ciklus izašli sada smo iz... i 2014. godine nakon platforme. Ne samo da smo izašli, poslije se ušlo u koaliciju sa DF-om i SDA i osam godina ta koalicija je na snazi. I dan ti danas. sada ne, ne izađeš na izbore, hipotetski. Mislim, na stranki hipotecki, Hrvatskog Hipotetski, iz... ne sada. izađeš na izbore, birat će ti... Te institucije su tvoje institucije. Ne, i griješiš. I hrvatske institucije. Griješiš. Ne izađeš na izbore, tebi će tr, uh, troje delegata u Dom naroda iz ZHŽ i zabrati SDP. Šta to govorim ja? Šta si dobio? Pa znači, govori, onda, pa oni zato ti, ti go, go govori ti da... Kontra strana ti osvaja tvoje institucije, naravno, tvoje mjesto dakle, mjesto u Naravno, dakle, bojkot izbora ili blokiranje izbornog procesa je nemoguće. Dakle, to je i pravno i politički utopija. Dakle, moglo bi se bojkotirati izbore. No, moglo ako bi se, ti, ako, ako imaš bi imao podršku, druge dakle, dakle, ako podršku imaš iz Republike svoje svoje Srpske, mislim, ajmo ja gledat realno, ako imaš podršku iz Republike Srpske da će sad i Srbi bojkotirati izbore, imalo bi neke logike to napraviti. Ali Srbi neće, prvi Milorad Dodik neće bojkotirati izbore. Zašto? Jer boj, njegovim bojkotom Šarović kompanija će uh, osvojiti izbore u republici Srpskoj, <laughs> a Milorad Dodi sada najbolje stoji, pogotovo nakon ovih sankcija, bolje stoji nego, nego, nego prije četiri godine. Uh -huh. Prema tome, iz tog aspekta je, neću reći glud, sulud, uh, suluda ideja o izbora. Druga stvar, šta se je dogodilo bošnjacima u Srebrenici, koji su bojkotirali, bojkotirali no, da, ništa, izbore, do viđenja, formirala ništa, da. se vlast i eto. A šta se dogodilo, je dogodilo, evo u Travniku smo mi kao onaj bojkotirale to to bi najbolje, najbolji primjer kako bi izgledao bojkot naših izbora uh, ovih dakle u Travniku kad je kad se dogodilo dogodila smrt onoga uh, gospod... koji je bio ispred SDA, koji ispred SDA i sad je bio ona neki pravna, pravna pat pozicija koga nasljeđuje i onda znamo sve kako je to išlo onda uh, nije bio... Cik rekao da, odnosno SIP rekao da se izbori moraju ponoviti i HDZ kad je skontao da, da, ne može onaj, ništa. ništa ajde bojkotirat ćemo izbora za načelnika. I bojkotirali, izabrali se novi načelnik, šta se je dogodilo na, na, prvoj ili drugoj sjednici općinskog konstituiranja općinskog vijeća, dizanje paušala, vijećničkih paušala. Svi digli ruku osim pro, doktora Valjana i on je napustio tada. A, dakle, bitni su paušali. Dakle, to, to je hrvatski bojkot tako bi se dogodilo s ovim izborima. Dakle mi imamo jedno na, tisuće i nešto uh, pozicija u, u institucijama, agencijama, zavodima u vlasti koje su direktno nakačene na proračun. Ti misliš da su ti ljudi spremni na žrtvu, navikli na proračunske beneficije? A ja sam protiv toga da se izlazi iz inzitu, institucija što, što, ovaj, što bi što bi Hrvati izlazili iz institucija kad su to i hrvatske institucije. Ma ne ne razumiješ šta želim reći. Radi. Dakle, ti u trenutku kad nisi izašao na izbore te institucije će popuniti neko drugi. Pa tako je. Koj, to, tu Ali slažem, ajmo sad, tu sad se govoriti o šta bi imalo smisla napraviti. Bojkot vlasti. Ono što sam ja predlagao na HNS-u 2018. godine. Osvojili smo najviše pozicija u povijesti Bosne i Her. Više nego 2014. Dakle, Ništa se nije moglo raditi ukoliko bi Hrvati odlučili, evo ja sad ručno potegnuti malo, ajmo razgovarati, ja sam govorio ne izborni zakon nego ustav, ajmo razgovarati o ustavu, ajmo razgovarati o administrativnom uređenju Bosne i Hercegovine, ajmo razgovarati o konceptu Bosne i Hercegovine kako želimo i ne formirati vlasti od države do županije ne formirati skupštine, ne formirati... Što ne bi formirali vlast, ne znam, u zapadnoj Hercegovačkoj županiji, u i u Posavskoj? Pa ne bi to, može se to napraviti. I to je, i to je jedno, sad govorimo o nijansama, ali govorim ti da smo imali alat u svojim rukama da se, da se napravi ono što je realno napraviti. Dobro, dakle, i taj će... alat je i dalje u rukama, zar ne? Pa jeste. jeste ako se napravi Teoretski... tako dobar rezultat, pa ponovno, a napravit će e. se... A, pa, a zato ti govor... sve ovako, Naravno, koji, pa to ti govorim. Bojkot izbora je pravni politički suluda ideja, ali bojkot vlasti, to je sasvim nešto drugo. Idemo još malo subotno zasjedanje. Dakle, ako sam ja dobro do sada ovo shvatio što smo do sada odrazgovarali, dakle, glavna zamjerka u cijeloj ovoj priči, tim prešao zapravo preko svega, uh, i preko ovih, kako kažeš, problema sa pri, pristupom javnosti samom zasjedanju, i nekakvim repovima sa posljednjim da zasirjanja. preko svega preko da. toga bi prešao ali ono što tebi najviše smeta je što ti očekuješ da će to sve biti mlako dakle sudeći po načinu organizacije i ovim staljinističkim metodama funkcioniranja i, i, i svega što smo vidjeli do sada u organizaciju, u organizaciju ove esence, to će se svesti na to a razlog zašto to mislim Uh -huh. Evo, koji je, ko je bio na N1 Bareša Čolak? jel ne znam li jučer ili prekjuče. Dakle, voditeljica njemu nameće pitanje koje je proisteklo iz onoga našega prijedloga ustavnih ref, prijedloga ustavnih reformi, gdje smo predložili reduciranje broja županija na dva i, i, onaj, što su oni rekli da dijelimo Bosna, to je glupost. Dakle, mi samo temeljujući na Washingtonskom sporazumu radimo administrativno preuređenje Bosne i Hercegovine. I onda on rekao, pa ima ljudi koji to tako kažu, ali mi na HNS-u će se donijeti razumna rješenja koja će biti u prilog Bosne i Hercegovine. O čemu mi pričamo? Jel mi predstavljamo hrvatski narod ili predstavljamo on, lju, one koji samo žele sjesti u fotelju i... Dok Dura. Ja, to je pitanje šta je interes ovdje hrvatskog naroda. E pa interes, interes Hrva... je funkcionalna Bosna i Hercegovina ne. da on u njoj može živjeti normalno. Ne, nije, nije interes funkcionalna Bosna i Hercegovina, interes je opstanak hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Funkcionalna Ali on, Bosna i Hercegovina. omogućiti? Ne, to je, to je po meni sekundarno. Dobro. Meni je bitno funkcionalnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Bez obzira ako je država nefunkcionalna. Kako će funkcionirati narod pa u Samo će, u to će, to će inercijom uh, postati. Jer meni su prioritet hrvatski, rješenje hrvatskog pitanja, meni nije rješenje Bosne, Bosne i Hercegovine kao državi. Ja želim... Pa nije li to rješ... dvoje usko, baš usko? usko to je povezati. komplementarno ali uh, mi ne možemo govoriti o funkcionalnoj Bosni i Hercegovini dok nismo osigurali sustavno poziciju hrvatskog naroda u toj Bosni i Hercegovini. Očuvanje kulturne, političke, socijalne, društvene i ekonomske baštine hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. U ovoj Bosni i Hercegovini kakva je sada sve, sa, svaki od ovih pet segmenata koje sam nabrojio je u opasnosti. I nema ne ponavljam ne srednjoročnu budućnost nego nema ni kratkoročnu budućnost ne bi li trebao biti cilj evo prema mome rezonu da je svejedno ako bilo koji hrvat i bošnjak i Srbi, da mu je svejedno živjeli u mostaru širokom banja luci sarajevu srebreniku bilo gdje u bilo kojoj općini selu u Bosni Hercegovini da je čovjeku svejedno jer država funkcionira. Kao što mu je svakom svejedno u kojem dijelu Njemačke živi, jer država funkcionira. A država da bi funkcionirala, trebaju i ova politička prava konstitutivnih naroda biti normalno riješena. To je da. Dakle, država da bi da funkcionirala, prvo, primarno je poštivanje ustava te države. A jel se poštuje ustav u Bosni i Hercega? Ne poštuje. Jel se poštuju prava... Gazi ga ko stigne. Pa jel se poštuju prava evo, hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini ne poštuju. Onda o čemu mi pričamo? Kako je funkcionalno u Bosni znači, i Hercegovini pričamo? Mi prvo moramo... Treba li onda Bosna i Hercegovina uopće postojati? Ako je ovo Bosna i Hercegovina, znaš na, na, koji će ti najbolje pit, o, najbolji odgovor za to pitanje dati. Pita je bilo kojeg branitelja koji sretneš u Mostaru ili bilo gdje u Bosni i Hercegovini. Ja, ih ja srećem svakodnevno, zaustavljaju me na ulici i ja na kraju ono malo stidljivo pitam, ajde mi samo jedno reci. Da si znao tijekom domovinskog rata, da će ono za što se borio biti ovo danas, bili, bili išao u rat. Dakle, ogromna većina kažu ne pa bi. Pa ko bi, normalan išao u rat za ovo što imamo? E pa da. to ti govore. Dobio si dakle, odgovor na pitanje koje si mi postavio. Dakle, ovakva Bosna i Hercegovina kakva je danas, da ja ne mogu, da ja ako kažem da sam Hrvat, da sam fašist, da sam nacionalista, da sam radikalista, samo što sam Hrvat nemoj da ti, da ti u mobitelu pokažem poruke koje dobivam i kakve poruke dobivam samo zato što sam što sam se usudio reći u sarajevu da sam hrvat da se razumijem ja nikad da, ozrače, nisam ozrače, nikad vrlo maligno. osobno uh, moram ovo reći dakle nikad osobno ovako na, na jer, jer sam i studirao u sarajevu postdiplomski sezon nikad nisam imao problema da se razumijem ali čim ti kažeš da si hrvat ili ideš kontra ovoj nekoj uvježenoj uh, uvriježenoj uh, građansko-bošnjačkoj, untarističkoj ideologiji, ti si apsolutno fašista, desniča, radikalista, ovo ono. Dakle, ti u nas ne denominiraš desnicu ili ljevicu na osnovu onoga nekog ekonomsko-liberalnog pogleda na društvo, nego ako si za, šta ja znam, za hrvatski entitet, ti si desnica, krajnja desnica a ako si za unitarnu Bosnu i Hercegovinu, ti si ljevica ili centar ili centar e, u svakom da. slučaju umjeren e, e sad se vraćam na ono pitanje je li moguća budućnost hrvatskog naroda u takvoj bosni i hercegovini a evo uzmi svi, svi e, govore o negativ, negativnom kontekstu o, o herceg bosni Izuzimo sada e, zločine koji su realno i objektivno bili ali e, Herceg Bosna je, evo primjerice, imala sve regulirano i zakonskim i podzakonskim aktima. I gospodarstveno i, i društveno uređenje. Svako, svaki segment društva je bio uređen zakonskim i podzakonskim aktima i sad je to pravna stečevina koja je utjelovljena u federaciju. I sad, kad je bila organizirana, jer ja uzmem često primjer Vare, Vareša i onih općina tamo, Uh, u, u, i zajednica I, u varešu i evo vraću se na vareš dakle koeficijent povrata ljudi dok je još bila herceg bosna uh, povratka programnih izbjeglih je bio veći u tom periodu i u periodu funkcioniranja institucija herceg bosne nego u svim godinama poslije skupa koeficijent povrata i hrvata i bošnjaka na tom području to su podaci koji su javno dostupni u ministarstvu civilnih poslova u sarajevu javno dostupni na, na, na portalu NHcr dakle povrat ljudi povratak izbjeglih i progranih tada je bio veći nego u svim godinama poslije zašto zato što su u, u, dijelu, u dijelovima Bosne i Hercegovine, gdje nije bila herceg bosna uh, tamo u dijelovima gdje, gdje je bošnjačka uh, većina i dan danas, uh, ljudi se vraćani financiraju se iz institucija Herceg Bosne. Aj, a u Varešu primjerice ljudi su i bošnjaci imali uh, mirovine uh, iz institucija Herceg Bosne koje, koje su financirali uvjetno rečeno grude. su financirali. taj je Herceg Bosna valjala mm. kada je isplaćivala taj mirovine. I to je sve poslije uh, nakaradno ugašeno. Ja, ja za, krivnju zato Krivnju zato dajem tada, tadašnjem političkom vodstvu Republike Hrvatske, jer su Hrvati u Bosni i Hercegovini ispali kolateralna žrtva stvaranja Hrvatske je li države. Je je onda budućnost Hrvata koji danas žive na teritoriju države Bosni i Hercegovine, u Bosni i Hercegovini ili u Herceg-Bosni? Pazi, ti sad kad govoriš o Herceg-Bosni, normalno je da ćeš ti osjet, o, averziju stvoriti u Sarajevu. I tu ja govorim, ajmo naći nekakav kompromis tu bi, ajmo, vratiti se prvo na početak i naći nekakav kompromis. A kompromis je onaj koji mi nudimo, koji smo mi napravili, utemeljen isključivo na ekonomsko-birokratskim uh, parametrima, bi bio taj da se spajaju pojedini uh, pojedine županije, pravna terminologija kvalitetnija je kanton, to nije hrvatski, bošnjački, nego pravne, uh, bolje reći kanton, nego županija, ali evo, Budući da se Sara iritira terminologiju županija, ja je nastavljam koristiti terminologiju županije. Uh, Washington sporazumom je potpisano da se uh, organizira Federacija u županijama nije rečeno koliko ih treba biti. Zašto ne bi napravili dvije uh, vele županije, mi smo ih nazvali tako vele kantoni, a osjetljiva mjesta poput Mostara, gornjeg Vakfa, uskoplja, travnika, riješiti po zakonu o distriktima kao što je riješen distrikt Brčko. Ja vidim to kao kompromis. I svojedobno, kad smo mi prezentirali to... Riječ je, riječ je samo da budemo precizni do kraja, dakle, riječ je o kantonima i dalje unutar entiteta federacije. Unutar entiteta federacije, okay. da. Uh, I svojedobno smo našli sugovornika tada u SBB-u, kad smo mi prezentirali... To taj su prijednici. Amerikanci, ima deset... 15 godina, 10 Deo. godina ima dakle, da jedna tu udruga, priču, reforma jedna, federacije. jedna udruga je uh, prisustvovala na sastanku, tad je bio Hoj onaj, ne mm -hmm. znam koji je bio glavni state department za jugoistočnu Europu. Mi smo preveli taj prijedlog na engleski, nismo rekli od koga je i čovjek je rekao da, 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 da mu hrvatsko političko vodstvo pre, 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 prezentira taj prijedlog da bi imali podršku američke administracije. I ja tu vidim taj kompromis. Ali da bi do tog kompromisa došla, vam se vrati malo na početak. Ajmo pobrisati ove uh, sva ova nameta međunarodne zajednice visokih predstavnika. I... A misliš li da o tim brisanjima nametanja, da, to da bošnjačka politika to može odlučiti? K'o da su, nisu oni nametali ništa? Niti je... Pa naravno, dakle, to nije nametali. To, to, to znači među... amerikanci su tu sugovorni. Su pa jeste. Tu, S njima to tu, treba razgovarati. Tu dolazimo na, na tematiku lobiranja kod međunarodne zajednice lobiranja kod američke administracije, što je sasvim posebna tema, kad je hrvatska politika u, u pitanju Bosni i Hercegovini, mi smo ne zanemarili taj segment, nego ne bavimo se tim segmentom uopće. Ja mogu posvjedočiti u milijun primjera koje sam osobno bio svjedok da, da apsolutno ništa po tome pitanju nismo napravili. Niti radimo. Evo, uzmi primjer od prije par tjedana. Dakle, u, u, u Vijeće Europe Željko Komšić govori o agresiji Republike Hrvatske na Bosnu i Hercegovinu. Marija Pečinović-Burić koju je HDZ poslao tamo uh, predsjedavajuća vijeća Europe šuti i gleda. Dakle, nikomu nije replicirao, ni, ni članovi uh, hrvatske delegacije nisu replicirali. A takvi slučajeva ima na milijun. Imaš u Europskom parlamentu je nedavno bila rasprava baš po pitanju uh, Bosne i Hercegovine gdje su svoja izlaganja imali Dervo Sedić, Jakob Finci i par tih bošnjačkih lobista, gdje je tonino picula i Sunčina, sunčica glavak imali a, izlaganja kao da im je pisao možda peđa kojović ili, ili nije baš ko bakir izetbegović ali ona, pseudo, ona filograđanska neka opcija jednakopravnost naroda je bosna i hercegovina država svih građana i naroda tamo prava ljudska prava i, i dakle nitko od njih nije da se tu nije potrefio ladislav vilčić kojeg smo mi by the way, brifirali nitko ne bi rekao poziciju hrvatskog naroda onako kakva jest prva stvar da uh, ta dvojica sejdić i finci ne predstavljaju ostalo, oni predstavljaju bošnjačku politiku iz sarajeva i oni su lutkice na koncu te bošnjaci sa politike. tim ostalim to je tako jedna pogrešna termina kakvi ostali riječ je a, o nacionalnim manjinama a jeste? A ma znam ali a a evo po, se kao ono ostali veliko o kao da ime nekog novog naroda. Ali evo neki dan sam ja gostujući u na televiziji Herceg Bosne čitao presudu sejdić Finci koja u uh, biti govori da dom naroda mora ostati kakav jeste zato što uh, dom naroda nije dom županija. On je dom naroda. I druga stvar da Bosna i Hercegovina nije još uvijek spremna na vladavinu većine pročitaj članak 48, pa davas, uh, ovaj, To osam presude se postalo jedno opće mjesto, nema ali tu pazi mi smo propustili tumačenje tih presuda za ljud, suda za ljudska prava uh, sarajevu zašto zato što se nitko od nas nije od naših predstavnika nije ni nije pročitao ni jednu presudu govore presuda zornić da govori da, da, da se briše konstruktivnost. Ne govori ni u jednom segmentu da se mora brisati konstruktivnost. Prvo, nitko ne zna napraviti razliku između konvencijskog prava i prava naroda. Konvencijsko pravo je pravo individualaca, prava pojedinih osoba. Dakle, ne može bilo koja presuda Međunarodnog suda brisati odredbe koje se tiču kolektiviteta. Dakle i presuda Zorđi, i presuda Pudarić, kao i presude ostale govore o tome da im se mora omogućiti kandidiranje, ne govori o brisanju, uh, uh, oni govore. Da, etnički. Pre, ovdje se predstavlja da su presude o, o ishodima izbornog procesa. Razumiješ, pokušava ali ali se Ali zato... znači da mora biti da mora biti izabran, ne da mu se omogući mogućnost bilo kojem Ali zašto zato je da to tako, izabran. Jure? Zato što dopuštamo tumačenje tih presuda Sarajevu. A naši pravni stručnjaci on, odnosno oni pod navodnicima, pravni stručnjaci koji hodaju po emisijama i sjede u institucijama ni, ne da nisu pročitali te presude nego dopuštaju svojim neznanjem da to tumačenje Sarajevsko prevladava u javno, javnom prostoru Bosne i Hercegovine, a samim ti kod međunarodne zajednice i kod američke administracije jer ja svjedo, govorim ti mogu posvjedočiti milijun puta kad sam ja citirao par tih presuda u kontekstu onoga što Hrvati traže. Onda, onda sam svoje domne Nikola Hill kad sam se ja raspravljao s njim na ovu temu Nikolas rekao. Nikolas pa... Hill je dužnosnik iz Američkog da, da bio za, za politička pitanja. Pa onda činjenja. meni kaže, pa meni to nitko nije rekao onaj od, od ovih hrvatskih predstavnika, nikada mi nije iznio te podatke jer ja sve što kažem i, i potkrijepim nekim statističkim pokazateljima. Pa nije mi niko to rekao. Pa kaže, ja, ne sastaje se s pravim, ne razgovarate s pravim ljudima. I da se razumije, možda, možda, možda banalno zvuči, ali nije banalnost od predstavnika hrvatskih političkih stranaka. Nitko ne govori engleski jezik. Ne govori nitko nikakav strani jezik. I ti, ti imaš situaciju... Goliš, da ti... ti engleski? Jesam. Yes, ja, ja pa s njima sam razgovaro, s njim sam se svađao u hotelu Bevandi na, na, engleskom jeziku. To je, to je bilo... No, Baš, baš svađe, ja sam onako rječiti temperamentan i u jednom trenutku sam i ono malo diplomatskih nekih inhibicija, kad mi on krenuo govoriti o Las Vegasu na zapadnoj strani i Tehranu na lijevoj strani grada Mostara, onda je meni tlak na milijun i onda sam ja malo i glasnije pričao da... Onda da sam čovjeka nakon, možda je taj rasprava trajala 40 i nešto minuta, a kasnije čovjek mi dao svoju vizit karcu, gdje čuli smo se poslije dok nije on otišao nekoliko puta, jer nemo, njemu nitko nije prezentirao na takav način te stvari. A mogu to posvjedočiti, ne, ne, treba mi izdalje u Zagrebu, bili smo prošli tjedan, dakle ljudi elementarnih poznavanja nemaju, ona... ona reći glupost, ona banalnost koju sam ja napravio na federalnoj televiziji otvorila njima oči. Pa kaže, ja bio sam na tim par sastanaka sad tamo u Zagrebu i u Saboru i blizu ureda presjednika. Dakle, ljudi elementarnih poznavanja nemaju o situaciju u Bosni nijem, i Hercegovini. čuj, tamo netko u Zagrebu, ha, čuj, ja ga razumijem što meni je problem što mi koji živimo u Bosni i Hercegovini ba, i ljudi koji se bave politikom, elementarne stvari ne znaju. Pa ne okay, znaju zato što imaš stranac i stranaci, imaš ovaj Zagreba i to. Tu dolazimo što u, u u segment egzistencijalne politike. Što ja govorim da je to komplementarno. Imaš nacionalnu politiku, imaš ovu politiku koja ti, koja ti diktira privatan život, tvoj privatan život. I uh, ja sam protiv toga, mislim ja meni meni se kosa koju nema na glavi diže kad mi, ka mi kažu iz HDZ-a nije još vrijeme govoriti o egzistencijalnim temama jer nije riješeno hrvatsko pitanje. oni poupošljavali do tri koljena. Poupošljavali rodbine, stranačkih prijatelja, mladeži. Dakle, bilo tko nije u ustranci ne može primirisati javnom natječaju. Ili se učlani, ili idi vani. Čento u političke stranke u Bosni i Hercegovini u dobroj mjeri se pretvaraju u biroje za zapošljavanje. Pa jeste. I ti sad kad imaš to u, ži u realnom životu, što bi tebe politika zanimala, osim da uđeš u tor i dižeš ruku, kako, ti, kako, kako idemo, partija idemo kaže. Idemo se vratiti malo hajnesu. Ok, ono, razgovor nas je stvarno odnijel u različitim smjerovima. Uh, ok. Što će kakvo je raspoloženje među članovima predsjedništva HRS-a? Ti si rekao da nisi za to da ide... Te... Ima ih koji su spremni otići tamo i da održi... Kako razmišlja Slaven Bevanda? Evo, volio bi da je ovdje, nažalost, nije da ga mogu... Samo da ga vidim, da ga pitam jer ga nisam vidio. Pa Kako nje, on nje, a, on, je ovako... on je nekako glas razuma jest, u istina. hrs -u. Je, Nije samo u HRS-u, recimo i u gradskom vijeću je glas da. razuma i on je ovako ima tu koja mu je i najveća mana ali ujedno i najveća vrlina nema sive zone dakle ili je crno ili brijelo kad se tiče poštivanja zakona i poštivanja statuta i poštivanja tih zakonskih normi i onda on, je inače odvjetnik za da zamjenik predsjednika haenesa i sad njega je možda više od mene zabolilo to kršenje statuta haenesa jer je on bio jedan koji koj je sudjelovao u pisanju tog statuta i zna na pamet naravno ko što zna milijun nekakvih zakona i odredi odred na, na pamet taj statut i njega je najviše zabolio taj nedemokratski pristup i na prošloj sjednici a pogotovo na ovoj sjednici i, i on je pokušavajući napraviti, uzeti na sebe tulog nekog medijatora da ljudi šta vam je bolan, De, pošaljite poziv u roku od 15 dana ako što statut kaže, pošaljite materijale, daj da sudjelujemo u kreiranju tih materijala, daj ako je sabor javan, čemu, čemu zatvaranje, čega se plašimo? On, njega je to malo više mm -hmm. 100 gaspe zato što on razmišlja na taj odvjetničko-pravnički način gdje sve mora biti sukladno statutu i, i, i njega smeta najviše to kršenje statuta i nisam ga pitao ali ide u smjeru ovome kojem, ko, kojem ja govorim ali ova mlađa ekipa oni bi išli tamo onaj, govorili što je isto legitimno i ako bude većina za to naravno podržat ću i ali ja se bojim mislim bojim Neću dopustiti, na primjer, ako nekom dođe na pamet da, da snima mobitelom da ga, da ga zašitari izbacuju. Što su mi rekli ekipa, tamo znam i sve. što što, što, slob slopte, što s, s mostarskih ulica i kafana. Što sa tribina. Ja, zna, znam i sve. onda to, to prelazi ono granicu ono, za frkancije više. Imam, mogu ti pokazati poruke, cijelo nemoj se za, ono, Nemoj se zafrkavati tamo i onda Smilija da te ne bi iznosali, Kopernara onaj. Ali dakle, HNS je krovna institucija da je to općinsko vijeće neko, da je to skupština županijska, ajde, pristao bi na tu nekakvu teatralnost, u nekakvu, kako su rekli, moj gungulu, ali to je krovna institucija hrvatskog naroda u trenutku kad ti gazuje sva prava, ti zatvaraš se, ti se učahuriš. Da, međutim, to je i tvoja i moja i svih nas institucija. Dakle, ljudi koji imaju pravo sudjelova, ovo samo malo radi, radi publike, možda ne znaju svi, pa da čisto ponovimo, dakle, Pravo sudjelovanja na Hrvatskom narodnom saboru imaju svi oni izabrani, imenovani dužnosnici koji nose politički izborni legitimitet Hrvatskog naroda i koji poštuju sve usvojene dokumente HNS-a. Dakle, iz hns se ne može nekog izbaciti. Ne može, da. Ne može sada da Sabor odluči, ti nećeš biti. Imaš statutarnu odredbu, znači, znači, samo odredbu koja kaže na ako, ako kršiš krši ugled HNS-a da ti može onaj, da, da e, se to može to je sada opaziv. ako si u nekom kriminalu, ako se pokaže ili nešto dobro, tako, pazi, ovo, zašto, mislim, kršiš ugled. Evo recimo, Znaš? evo ja, ja ću sad, ne, neću reći, evo odo sad u krajnost, dakle, evo, vodstvo hrvatskog naroda na čelu sa draganom čovićem već 18 godina rješava hrvatsko pitanje i rješava izmjene izbornog zakona kao prioritet nad prioritetima kad je u pitanju političko djelovanje hrvata u bosni i hercegovini dakle prva objava o izmjenama izbornog zakona je bila dvije tisuće godine kao prioritet ono ništa ne blokiramo sve mora se izmijeniti izborni zakon. Sada je 2022. godina. Dakle, dijete koje se tada rodilo, ove godine pa ide na fakultet. Pa ti da je do Hrvata i hrvatske politike to što nije Prijatelju, izborni zakon promijenio? Prijatelju, ako nisi sposoban, kako znaju kadrovsku politiku rješava? Kako pa izborni znaju... izborni zakon nameću Amerikanci, Berjevi, Amandmani, Pa idi u Washington, nemoj izlaziti samo. Ako trebaju, nisi sposoban, zašto se onda... Misli. Pazi, zašto se onda obeća? Ovo je meni simplifikacija, kad ne. ta se priča stalno ponavlja, nije, kao da je pazi, samo da Onda nemoj govoriti, bit će za 15 dana, bit će u, biće u, u, u šestom mjesecu, bit će tad i tad. To da te onda nemoj, onda se postavi na način da te Amerika čuje postavi se na način da te Njemačka čuje da te Italija čuje, da te Francuska čuje Velika Britanija i sad izišla iz Evropske unije, ne bi njih njih apsolutno ignorirao razumiješ? Sve I su sad, važni igrači ma znam da su važni igrači, ali postavi se da te čuju kako, da. kako ćeš onda u, dakle, lobi, ti jako, u smislu lobiranja ogromni su propisni pa znam, ali evo ti ako 18 godina nisi uh, nisi sposoban ili nisi sposoban ili ne znaš, u svakom slučaju, zar nije, kako bi rekao, ljudski da ti kaže ljudi ne mogu više, podnosim ostavku. A sada, i... sudjelovanjem, odnosno ne sudjelovanjem na hns -u. dakle, evo, uzet ćemo republikanci, bez obzira na kapacitet koji imaju unutar sveukupne organizacije, dakle, li vi onda olakšavate nastavak takve politike? Ili ne? Pazi, ima, imaš Užiš. druge ako metode. Ti, ako ti nisi unutra? Evo, ti, odmah ću ti odgovoriti na to pitanje. Dakle, očigledno kroz HNS ne ide. Ide drugim, drugim nekim načinima. Dakle, mi smo... A ima govorit, li onda smisla HNS uopće ovakav, da postoji? Ovakav kakav je danas, nema smisla. Ovakav kakav je danas, nema smisla. Zna, Logično je da... Je... Evo, samo da ti, da ti vratim šta, šta ćemo mi, kakvi su naši planovi. Šta ćemo raditi Već, već u, u, u ožujku i, i po, po tom pitanju. Neću govoriti o organizaciji HRS. Dakle, mi smo već dogovorili dolazak pet uh, europarlamentaraca u Mostar uh, sredinom četvrtog mjeseca iz uh, grupacije Europskih konzervativaca i reformista. Dakle, tu će biti ljudi iz Italije, iz Hrvatske mm. i pojedinih zemalja koji su imaju direktne poveznice sa vladama tih zemalja. Druga stvar, povezali smo se sa uh, hrvatskim zajednicama u, u Njemačkoj koji su čuli sasvim jednu drugu stranu hrvatske politike, koji su čuli sasvim neke druge poruke hrvatske politike, jer se hrvatska politika prema vani svela na politika dva sestrinska, sestrinska HDZ-a. Zato ljudi pojma nemaju o, o, o onome što mi živimo danas. S druge strane, dogovorili smo cijeli niz aktivnosti u, u Saboru Republike Hrvatske, dogovorili smo jednu veliku konferenciju koju organiziramo, koju zajedno sa zastupnicima mosta uh, okrugli sto u Zagrebu početkom četvrtog mjeseca gdje ćemo dovesti ne samo uh, mostovce i nas, nego ćemo dovesti i, i ljude iz HDZ-a, a, a uh, mislim u pregovorima. Ekipa iz Mosta će dogovoriti da tu bude, da to sve bude pod pokroviteljstvom Ureda predsjednika Republike Hrvatske. Dakle, mi neću reći da ignoriramo HNS, ali jednostavno smo primorani uh, ignorirati tu instituciju i krenuti djelovati u, u, smjeru kojeg mi smatramo da treba. Misliš da će birači ovaj Pazi, Prepoznati to je, te napore. Ne znam. Pazi, ja ja preuzimam odgovornost za to. Ja sam spreman preuzeti odgovor. 2022. godina je biti ili ne biti za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Ako mi pristanemo igrati po pravilima koje koji nam je trenutno nametulo Sarajevo, a po svemu sudeći hoćemo jer smo pristali bezbroj puta do sada, onda onda mi jednostavno možemo potpisati kapitulaciju i onda neka nam javna poduzeća, institucije budu glavni prioritet uh, političkog djelovanja, uh, a sve ostalo neka padne u vodu. Da bilo kakva priča neka padne u vodu. I ja sam spreman preuzeti odgovornost za to. Ja sam vidio da kroz HNS jednostavno ne ide. Ja ti mogu sad izlistati milijun primjera od, od našeg ulaska u HNS dvije, 16. godine do izlaska kad je bio slučaj aluminijskog, mogu ti izlistat ne znam koliko primjera gdje, gdje smo predvidjeli sasvim dobro neke stvari, a pomnoženi s nulom. I po, po, kad bi krenuo... Logično pit... je unutar HDZ, a onaj koji je najjači, a to je definitivno HDZ, BiH, najveći broj izabranih dužnostnih, jel, sve znamo o tome, da, da bez ne ponavljamo opća mjesta. Logično je da taj koji je najjači pokušava tu organizaciju nekako staviti pod svoju kontrolu. po meni nije to logično. A s druge strane, Pazi, vi, pomenio, prošliš, ti i, ti i Mario Karamatić i Cvitanović, i mi je razumljivo da vi pokušavate Pazi, to gledati. Ne dakle, ne, nemoj mene, molim te, stavljati tu istu rečenicu. Dobro, hoću reći, vrlo, vrlo velika raska između HDZ-ove oporbe i oporbe hdz -u te koje si nabroju, oni su HDZ u a oporba mi smo oporba HDZ -u. to su dvije dva različita pojma druga stvar dakle ja se ne slažem s tobom da je logično onda što se onda bi svi trebali ući u HDZ -u, ako ako će, ako je logično da HDZ uh, vedri ja kažem, oblači da pokušava to rad da su je to nekako prirodne stranačke težnje jel? koji u, u saboru koji bilo Ma, gdje pazi ali ne možeš ti na primjer u, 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 u u glavnom vijeću ajde recimo to što ti kaže slo, složio bi se recimo na ovakvim plenarnim sjednicama kakva je u subotu i kakva je bila ona kad smo mi na postu su u potpunosti slažem s tobom ali u funkcioniranju glavnog vijeća i u funkcioniranju predsjedništva tu se ne mogu složiti s tobom zašto zato što uh, i glavno vijeće i presjedništvo HNS-a ne predstavljaju HDZ bez obzira što oni imaju većinu oni predstavljaju hrvatski narod u cjelini e, ja ću ti konkretan primjer evo e, izmjene zakona o braniteljima koje su bile svojedobno mi smo bili kategorički protiv toga e, zašto smo bili zato što smo u razgovoru sa pojedinim pravnicima koji su a, djeluju ispred pojedini braniteljskih udruga rekli to je bolan prijedlog izmjena i dopuna zakona Salke sa bukvarevića koji ide u prilog isključivo braniocima armije Bosne i Hercegovine. Borcima. Ja, bro, borcima armije Bosne i Hercegovine. I, i suludo je da Hrvati to guraju. I na odjelu za branitelje a, naš predstavnik je to obrazložio, jer, smo su ovi pravnici pripremili šta treba a, pročitati. I ovi rekli sve to tako ko što, ko što vi kažete. Ali mi moramo ovo podržati, došlo iz vrha stranke da mi moramo podržati. Svi za samo on i i, i i Pero Zelenika, zapovjednik obrane grada Mostara, bili protiv tome. I šta se poslije ispostavilo? Niti jedan branitelj HV-a nije, apsolutno ništa, nikakve beneficije imao tog zakona i sad, poslije toga je u medijima bilo da, da su nam nametnuli, da, da nije, nije to to što smo... A, mi govo, a mogu biti takvi primjera koliko hoćeš je li onda bolje da unutar HNS-a sjedi više ljudi evo poput tebe ili manje dakle mi smo pored izmjena izbo, izmjena ustava predložili ref, izmjene reforme HNS-a hrvatskog narodnog sabora što je javno dostupna dostupan dokument na našoj web stranici hrs.bih.org. reforma HNS-a kako treba, kako se treba sprovesti a ide u smjeru ovome što sam ti rekao, na plenarnim sjednicama neka ima većinu uh, najveća stranka, ali u predsjedništvu i u glavnom vijeću ajmo razgovarati. Kako, kako mi možemo tražiti svoja. Prav... Dakle, mi govorimo. Ja, ti znači predlažeš promjenu sveukupne političke kulture. Pa, a, a zašto ne Među... bi govorili o pa, tome? naravno da treba o tome govoriti. Da bi te ideje sproveo, idemo malo sada još korak dalje. Da bi ideje sproveo svoje političke ideje. Dakle, u prvom redu moraš to iskomunicirati sa biračima i da ti onda oni daju podršku. Pa vi smo da, iskomunicirali, okay, osvojili smo nešto. Ok, da. I sada mene zanima uh, što HRS i ti osobno i tvoji najbliži suradnici radite zapravo na jačanju, dodatnom jačanju stranke. Ti da imaš ne znam kakve politike, ti ako nemaš dovoljnu podršku birača, kad je, to se mači, A evo, odmah ću ti odgovore. Dakle, mi smo... U ove tri hrvatske županije, dakle na prošlim izborima lokalnim, osvojili uh, praktično u svim općinama osim uh, rame gdje smo nastupili, osvojili smo vječička mjesta. U rami nam je, ja mislim, sedam glasova nedostajalo. A i tu bi osvojili, da je izborni proces bio regularan, i tu bi, i tu bi osvojili vječičko mjesto, ali nisu uspjeli pokriti pojedine biračke biračka mjesta gdje su gdje su određene malverzacije napravljene ali evo od, od glamoča do neuma imamo svoje uh, vječnike. mi sljedeći tjedan idemo u organizaciju uh, odbora u središnjoj bosni uh, tjedan niza bihać i posavina dakle mi ćemo do tamo nekad sredine četiri početka četiri mjeseca pokriti praktično uh, cijelu federaciju Bosne i Hercegovine stranačkom infrastrukturom. I tamo nekad početkom petog mjeseca smo planirali napraviti Sabor stranke. Dakle, stranka bez infrastrukture nema apsolutno nikakvu političku budućnost. Ono što je dobra stvar, to, to je ogroman zalogaj. Pa naravno vrlo, vrlo... pazi, mi smo, mi smo se isprofilirali kao stranka koja je krenula od nule. Dakle, nije nitko, na primjer, osvojio mandat u HDZ u jednom drugom i nezadovoljan ustranci prenio taj mandat. Dobro, negdje prenio drugo... je Brešić u Livnu. Jeste pozdra, govorim, kad smo osnivali. Uh -huh. Kad smo uh -huh. snivali, A, a on, on je bio tada ministar, nije bio izabrani dužnost Ali, ali ne bi to. Ja. Upravo si tu. Uh, od, govorim, kako smo kre, ka, od, od ovih što su osnivali stranku. Uh -huh. I stvorili smo percepciju uh, u, u javnosti, stranke, nas, nas u HDZ-u zovu da smo sekta. Zašto? Zato, kako je rekao jedan ministar, uh, neću ga imenovati, iz vlade, HNŽ-a, kaže se onim hrs se ne može razgovarati. Niti može šta ponuditi, niti može šta dati. Znači koalicijski kapacitet nula? Ne. U smislu, ne može, šta? oni su, on, nu, nuđene su pozicije, nuđen je novac. I, za šta? Ne, samo malo, samo malo. Nuđen je novac. Da. Šta? Za podršku, za pojedine, da, da, ne galamimo, da, da ne iznosimo neke stvari u vijećima, da ne iznosimo neke stvari javno. Nuđene su pojedine pozicije i čak je nuđen uh, novac. Živi keš. Da i, i kol, kojim iznosima dobro Evo, nije, ne zna. ovako nećemo ovaj ne, ne tjerati da kaže što nije, ne, ne, ne znam Samo zna, želim da, da steknemo koji se red veličina tu kreće ne kad ne, se... ne znam za red veličina jer je odmah u začetku priča prekinuta uh -huh. I, i nakon dva tri četiri nekoliko takvih slučajeva stvorila se percepcija da smo mi takvi i ti kad odeš u Glamoć, pričaš s našim pericom i u Neumu sa Josipom i Borom, to je ista, ista pamet. Zato su rekli da smo sekta pod navodnicima. I, I samim tim smo stvorili reputaciju stranke u koju se ulazi ako želiš nešto mijenjati. A ne ako želiš se uhljebiti ili naći poziciju neku. Jer u HRS ako uđeš možeš samo problem imati, ne možeš, ne možeš riješiti, ne možeš dobiti mjesto, u elektroprivode bilo gdje drugo, je, uzeo sam elektroprivu u nekom javnom pozivu, možeš samo problem imati, ko su ljudi pojedini imali problem, pogotovo u Herceg Bosanskoj županiji. I unatoč tome svemu, mi smo u zadnjih tri, tri, mjeseca imali, pa ne išti slagati jedno 150 novih učlanjenja sa teritorija cijele federacije. I zato idemo sad u ovu osnivanje u Središnjoj Bosni i Posavini i Bihaću i zeničko županiji i u tome je naša najveća snaga. Mi nemamo, dakle, na, na, kad, kad usporediš, imaš financijska izvješta na, na Središnjom izvorom povjerenstvu, usporediš koliko smo mi u kampanju uložili, koliko su druge stranke, a šta smo mi ostvarili i na koji način smo to ostvarili, onda Uh, imaš odgovornost prema tim biračima da nastaviš politiku kako ti smatraš da, da, da ona treba. I ja u potpunosti preuzimam odgovornost za tu politiku, ja sam rekao svoju ekipi, mi ćemo, ja ću prvi se kandidirati na ovim sljedećim izborima, izborni proces će biti. Ako nesu i mandat, ja ne planiram se više baviti. Prvo, ne planiram biti uh, presni hrs to sam rekao definitivno. A što se tiče političkog agamžana, nadam se da, da ću i to uh, presa se baviti politikom. Jer je svima nama politika ogroman teret i, i samo u životu stvara problema. Dakle, vi ste ne? političar koji se ne žele baviti politikom u hrs ne neki dan sad to rekao, koji, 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 koji smo silom. primorani se baviti politikom. Primorani se baviti politikom. Zašto? Zato što govore politika je kaljuža. Zašto je politika kaljuža? Zato što, uh, uvjetno rečeno, dobri ljudi, stručni, pametni, inteligentni, intelektualno uh, kapacitirani se uh, liše baviti, ne žele se baviti politikom. I onda ostavljaš slobodan i raskrčen prostor ovim koji danas vladaju, koji apsolutno nemaju nikakvih ni tržišnih, ni, ni, ni uh, stručnih vrlina. Jedino što im je cilj uh, negdje se pozicionirati i što dulje egzistirati na toj poziciji. I onda no. ostavljamo otvoren prozor takvim ljudima da, uh, da, da djeluju. Na tom tragu sve smo nešto razgovarali. Ovaj, različite smo dijelove političke priče i života dotaknuli, a nisam te ovaj upitao, što zapravo ti misliš da bi HNS trebao uraditi ako izborna pravila ostanu ovakva kakva su danas manjkava? Uh... Prvost. što bi hrvatska politika trebala ne sad samo HRS, ne HDZ nego u istinu evo, tvoje, tvoje neko promišljanje ako ne dođete ovaj na evo, HNS ja sam, da ostane negdje za sam ja, slali smo mi javno i, i, i uh, naše prijedloge prva stavka evo ću se na HNS uh, koji je bio na, kad smo mi napustili šta smo mi tamo koje, koje sam ja htio prijedloge staviti izmjene rezolucije Uh, a, a nije mi dopušteno uopće kazati to i, i kamo li dati na glasovanje. Jedna je bila da se Schmidt uh, neću reći proglasi, ali ispred hrvatskog naroda da nije legitiman uh, visoki predstavnik zato što nije izabran sukladno uh, Dejtonskom sporazumu aneksu od uh, deset ja mislim Daytonskog sporazuma koji definira uh, njegov ulogu i način Izbora i, i nije Vijeće sigurnosti UN-a izabralo njega. Dovoljan dokaz koliki on visoki predstavnik jer što su svi prijašnji e, izvješće podnosili Vijeć sigurnosti, on ga Bundestagu podnosi. A druga je bila da ukoliko ne dođe do izmjena izbornog zakona da se e, hrvatski narod pozove na povelju UN-a o pravu na samo određenje i da pokrene aktivnosti u tom smjeru. Dakle, to smo mi na prošloj sjednici i ovdje, sad zamisli da je to usvojeno to tada u toj rezoluciji. Mogli su ovaj još mitu, ako se ne slažu s njim i ako misle da će se zamjeriti nekome, mogli su taj odbaciti. Ali ovaj drugi, u čemu je problem s ovim drugim prijedlogom? Ne. Zamisli da je tad usvojen taj prijedlog, sad bi ti imao temelja nadograđivati tu priču nakon svih ovih propalih uh, pregovora i svega ovoga što se nakon te sjednice dogodilo. Zašto se to nije napravilo? Zato što što mi politiku percipiramo od danas do sutra. Ne gledamo, nije politika je šah, igra šaha, nije politika utrka na sto metara. Politika je maraton. E sad, šta smo mi predlagali na ovoj sjednici? Da se jasno i nedvosmisleno da do znanja da prioritet nije izmjena izbornog zakona, nego je prioritet izmjene ustava i razgovor o administrativnom preuređenju Bosne i Hercegovine. To je minimum minimuma za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Druga stvar, tražiti podršku Republike Hrvatske u svojim kapacitetima koje ima i u NATO, u institucijama Evropske unije, a i u svijetu, podršku u tome. Dakle, ovo što mi danas imamo od Republike Hrvatske, to je apsolutno jedno veliko ništa. O, ne, dakle, ne može se baš reći ništa. Pa može. Ne, može. Ništa. Koje mi efekte imamo svega ovoga što rade? Dakle, no, Plenković, iz, izuzmi Zorana Milanovića i njegove posljednje izjave i stavove, ali ona aktivna politika, je bli, njoj je bliži Brisel nego Mostar. Ja, ja mogu ti argumenti, možemo još jednu misiju da, da ti to obrazložim. Ali evo, Hrvatska ima kapacitete da, nam, da nas podrži u svemu tome. I treća stvar koju sam govorio je ta da se mora napraviti jedan ispis savjesti odnosno pozvati na odgovornost aktualno političko vodstvo sukladno statutu o neurađenom ili urađenom do sada ja sam rekao dakle 18 godina dragan čović pregovara oko izmjena izbornog zakona 18 godina nije u tome uspio je li vrijeme za nekog drugog ja mislim da jeste ja mislim da je vrijeme da on siđe sa čelne pozicije Hrvatskog narodnog sabora i prepusti to nekome drugom. Zar je HDZ kao velika... Jel je da siđe velika... sa pozicije čelnika HDZ-a? E, nek oni odluče što se tiče, nek vodi svoju stranku. Nek... Šta će ako vodi najjaču stranku, mora voditi HNS? Pa zašto, neko zašto razumno? mora to biti pa tako? ako nema rezultata, rezultata on... i za Najvažnija stranka, najveća, ona je u Pa zar oni, ako je najveća, ne može ponuditi nekoga drugog koji je... Ko će ko... onda biti šef predsjedniku stranki? Pa, razumiješ? U čemu je to problem? Pa, dakle, no, no, percepcijski jesi, ne, sad, Nismo Amerika, nismo Njemačka, Bosna i Hercegovina. Nismo. Pa jesmo Bosna, zašto ne bi mogli postati? Zašto ne bi to mogli postati? Zašto, ne može, zašto, zašto leticu spuštamo? U ne, u okay, razumijem, nego ono... Dakle, opet da se vraćam. Da u okvirima realnosti mogućega. A zašto Što ja ne bi Ako ništa drugo, zašto je nerealno da ja to govorim i da, da to predložim na hns -u? To u svakom slučaju. Razumiješ, zašto se, zašto se to meni onemogućava i zašto se onemogućava da to javnost čuje? U čem je tu problem? Zar nije to moje legitimno pravo da ja, pa nek me preglasaju, neka me, dakle meni je fascinanto da, da mene kao hrvatskog zastupnika a, a, više postuje, poštuje Špago u skupštini ili Sale Marić u Gradskom vijeću nego što me poštuje a, Dragan Čović u predstavu što hns Dakle, meni se nije dogodilo Maš u ti skupstveni... neki osobni problem sa čovićem. Ne, do Ne mogu ja, no, to, to ne dolazi u obzir. Ja a, a, kada govorim, a, govorim o funkciji, govorim o poziciji. Dakle, ja na osobnoj razini nemam ništa. A zašto ti to pitam? A, I ti i HRS. Dakle, kad god imate neke javne nastupe, a, puna su vam usta HDZ-a i čovića pa dobro to, to, to se mogu dijelom složiti o tome ali to je, to je oporbeni narativ dakle kakva bi mi bili oporba da ne govorimo o tome ali koja je razlika između nas i drugih oporbi mi u jednom trenutku stanemo i prva stvar nikada na osobnoj razini nikoga nismo prozivali nego funkcije nikada nismo prozivali nekoga za ono što jeste nego za ono što radi i uvijek nakon kritike dolazi prijedlog ili sugestija. I ti uzmi uvijek tako bude. Dakle, ja ako bi se zaustavio na kritici, onda bi bio kao i sva ova ostala HDZ-ova oporba, imao bi samo problem što ja nisam na mjestu HDZ-ovi dužnosti kada radim onu korupciju, nepotizam i kriminal koji oni rade. Ja nemam taj problem. Meni nije to problem. Meni je problem da, ja, meni je želja da mijenjam društvo u kojem živim. A ti da mijenjaš društvo u kojem živiš, moraš demaskirati sve anomalije u društvu koje tište ti život i tvoj imo i svakog običnog čovjeka u kojem živi. Ne mogu ja govoriti o, o stanju obrazovanju, o, o nepotizmu u, u zapošljavanju, recimo u školama, o, o stanju u zdravstvu ako ne govorimo o ljudima koje vode teresore i ako ne govorimo o vladi županijskoj koja vodi to. Kako ćeš onda? Ne, mo ne možeš ti govoriti protiv toga da ne spomeneš koji je odgovoran za to. Ali ako bi se ja zaustavio na tome, onda bi bio kao i svi drugi. Moram ponuditi moje rješenje. Kako bi ja to radi, uradio da sam na njihovom mjestu. I tu je ta osnovna razlika. Kažu da si dobar sa Zoranom Milanovićem. Pa dobar nije da sam to Preko dobar... da si uspostavio komunikaciju. Pa neku smo komunikaciju uspostavili. Nisam čovjek, iskreno da budem upoznao još ali upoznao sam i ranijim nekim razgovorima ljude koji on ima. Sviđate se ovo što on radi? Pazi, ja uvijek Mislim, imam... Se. E, e, neki da me neko pitao ima li Hrvati saveznika. Hrvati iz BiH ima li save? Ja sam rekao da nemaju Hrvati saveznika. Da imaju samo pojedince čiji se interesi e, podudaraju i onda je dojam kao da imamo neke saveznike e, pa... pa se stvori takav dojam u, u javnosti. Dakle, Zoran Milanović, ovo što on sve govori, on je uh, iznio cijeli niz činjenica i, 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 i argumenata koje do sada nitko Na nije... Na jedan odrešit način, Nitko nije dvosmislen. napravio uh, retorički u, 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 u Republici Hrvatskoj do sada što je on napravio. To, to garantiram. Pogotovo čuo sam pojedine izjave o, o Domovinskom ratu i, i o sukobu između uh, armije BH i HVO-a koji može, uh, mu je neko referirao ko vrlo dobro poznaje tu, tu, tu tematiku. Uh, ja, ja koji relativno dobro poznam to jer sam pročitao dosta dokumenata i, i onu stranicu slobodan praljak. To, on je dokument analizirao Znam to i vidim da odskače po, po znanju tome Zora Milanović. I, i, i da neke stvari govori koje do sada niko nije govorio, ali uvijek imam tu neku rezervu prema njemu znajući njegov opus dok je bio premijer Republike Hrvatske i znajući da je njemu Orsat Miljenić čovjek koji je falsificirao dokumente za tužiteljstvo i za Antu Nobila što, što, što je javno dostupna informacija da mu je uh, savjetnik za pravne poslove ili tamo šef pravne službe savjetnik da uh, tako da ima uvijek tu neku dozu rezerve ali ja sam govorio kad su bili ovi izbori kad je on trebao biti izabran dakle razlika između Kolinde Grabar-Kitarović i njega Uh, me apsolutno ne zanima. Mene zanima koliko možemo mi iskoristiti poziciju ili Kolindinu ili Zorana Milanovića u, u svom interesu. Dakle, politika je stvar interesa, nije stvar ljubavi i emocija. Sad je Zoran Milanović napravio i radi ovo što, što radi, što je odjeknulo u međunarodnoj zajednici, odjeknulo je u, u krugovima Europske unije. Ajmo vidjeti kako možemo iskoristiti tu njegovu poziciju iskoristiti to njegovo očigledno znanje koje on ima i to je nekakav mi smo krenuli raditi u tom smjeru da iskoristimo tu njegovu poziciju očigledno čovjek želi znati čovjek želi učiti i prihvaća protuargumentaciju što je što je vrlo uh, bitno i ajmo iskoristiti tu njegovu poziciju za, za ono što sam govorio malo prije za podršku rješavanju hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini evo lagano ćemo početi privoditi kraju uh, ovaj naš i, i, razgovor uh, slavene kakva je budućnost neposredna Bosne i Hercegovine? izborni zakon po svemu sudeći neće biti promijenjen ući ćemo u izborni ciklus po izbornim pravilima koja omogućavaju bošnjacima izbor dvaju članova državnoga predsjedništva uh, ogromne većine uh, i zastupnika u zastupničkom domu, naravno i u domu naroda, na federalnoj razini. Isto tako veliko je pitanje šta će biti slijedom toga na državnoj razini. Dakle, kako sad stvari stoje Hrvatima se sprema izbacivanje iz federalnih institucija vlasti. Kakve će to posljedice imati? Zapravo, kaka, što nas očekuje kao društvo prema tvojem mišljenju? evo recimo u sljedećih godinu dana? Pa evo, prva stvar, istina priprema se to izbacivanje u vlasti, ali iz vlasti, ali ja uvijek govorim uh, uh, kod rastra na ulici, zna kako je. Ako dopustiš da te neko udara jednom, dva put, onda će te nastavljati udarati. Pitanje je kako, ćeš ti, pitanje kako ćeš ti reagirati. Dakle, činjenica je vodeći se iskustvom još ad alijanse. mi zaboravljamo alijansu koja je udarila temelje svega ovoga i platforme imamo to iskustvo kako oni to rade na koji način to planiraju napraviti jer nema tu tajmi pa naravno i sad je stvar tu kako ćeš ti reagirati s ove strane po meni hrvati imaju itekako sve alate da odgovore na sve te sarajske težnje ne samo da odgovore nego da proaktivno protuudare svemu tome e sad kakva je budućnost ako se ovako, ovako nastavi po meni ja ponavljam onu svoju tezu ovako bosna i hercegovina nema budućnosti i, i ponavljam da me o, o, bosna i hercegovina ovakva kakva jeste apsolutno ne zanima jer ova bosna i hercegovina od hrvatskog naroda u bosni i hercegovini želi napraviti nacionalnu manjinu želi napraviti gosta u, mo, u mom domu i ja kroz bosnu na, ja na bosnu i hercegovinu gledam isključivo kroz prizmu hrvatskog naroda dok god smo mi ustavno i pravno neravnopravni u odnosu na druga dva naroda mi ne tražim, mislim ja ne tražim ništa uh, da, da se uzima bošnjacima ili srbima da se meni da ne ja želim samo stati u istu ravan s, s, s njima troma. Jer kad je načelo konstitutivnosti u pitanju, na, mi nismo najmanji, malo, najmalo brojni konstitutivni na narod. Nas ima 33%. 33% Hrvata, 33% Bošnjaka, 33% Srba. Kad je načelo konstitutivnosti u pitanju. I ajmo stvoriti Bosnu i Hercegovinu na tom temelju. Na temelju da Hrvatu, tamo gdje su Hrvati u manjini, budu osigurana sva prava, jednako kao što će biti osigurana Bošnjaku ili Srbinu, tamo gdje su oni u manjini. I to je sva priča. Ako mi u tom smjeru ne krenemo graditi Bosnu i Hercegovini, Bosna i Hercegovina nema budućnost i mene ona ne zanima. ovakva kakva je danas Bosna i Hercegovina nema budućnost. Zašto što, za, zato što od Hrvata želi ponavlja napraviti gosta u, u, u našem domu. I zato mene, e, zato ova Bosna i Hercegovina nema budućnosti ako se nastavi na, e, kretati političkoj, gospodarskoj, ekonomski u smjeru u kojem, kojem mi trenutno idemo. Ali, da bi se to zaustavilo, ajmo krenuti pra, razgovarati o pravim stvarima, Ajmo krenuti razgovarati o konceptu Bosne i Hercegovine kako želim. Ajmo vidjeti prvo kakav konce Bosne i Hercegovine žele Hrvati. HRS ga je ponudio kako mi želimo. Je li ga HNS ponudio? Nije. Kako, koja je vizija i cilj i strategija hrvatskog naroda s aspekta HNS? Nemamo taj odgovor. E da bi dobili taj odgovor, ajmo krenuti otvarati teme koje su od esencijalne važnosti za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, a to je ono što, da se sad ne ponavljamo, ono što sam spominjao već ranije. Slavine, hvala ti lijepo na ovom iskrenom razgovoru. Hvala tebi još jednom na pozivu i pozdrav svim gledateljima podcasta Bura. Bio je to slaven Raguž, predsjednik Hrvatske republikanske stranke. Ne zaboravite lajkati YouTube kanal podcasta Bura. Vidimo se uskoro.